da li je to Nermin Suljević? Dobar dan, moje ime Vladan Kovačević iz Fudbalskog kluba Sarajevo. Želim da vam čestitam rođendan u ime kolektiva Fudbalskog kluba Sarajevo. Hvala vam, također. Hvala vam puno. Također bih htio da vas pozovem na utakmicu protiv Zrinjskog u nedelju. Imate dvije pozivnice za tribinu po izboru, koje možete preuzeti u klubu. Ok, hvala. Eto, hvala vama, prijatno. Prijatno. Dobar dan, da li je to Samuel Omer Hodžić? Jeste. Dobar dan, moje ime je Vladan Kovačević iz Fudbalskog kluba Sarajevo. Želim da vam čestitam rođendan u ime kolektiva Fudbalskog kluba Sarajevo. Također bih htio da vas pozovem na utakmicu protiv Zrinjskog u nedelju. Dobili ste dvije pozivnice za tribinu po izboru koje možete preuzeti u klubu. Hvala vam najljepša, zaista lijepa djeca. Hvala vama i prijatno. Eto, hvala. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li je to Edin Kazija? Jeste. Moje ime je Nihad Mujak, želim vam čestitati rođendan u ime kolektiva Fudbalskog kluba Sarajevo. Hvala vam lijepo, stoper naš. Također bih vas htio obavijestiti da vas pozivam na utakmicu u nedelju, dobivate dvije ulaznice. Hvala, znači tu s tribine, po vašem izboru dobivate dvije ulaznice. Hvala vam puno, pa se vidimo. Živio, čao. Dobar dan. Halo. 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 Dobar dan. Da li je to Jasmin? Jeste. Moje ime je Nihad Mujakić, želim vam čestitati rođendan u ime kolektiva Fudbalskog kluba Sarajevo. Hvala puno. Ozbiljno, također vas želim obavijestiti da ste dobili dvije ulaznice za utakmicu u nedelju protiv Zrinjskog u 8 sati. Hvala vam puno. Ništa. Hvala vama, pa se vidimo u nedelju. Hvala.